Ova meditacija je namenjena opuštanju cijelog tela. Kada se telo umiri, počinje da prati taj isti tok i postaje mirniji. Možeš je raditi bilo kada tokom dana, kada ti je potrebno da usporiš, da se smiriš ili uveče pred san. Namesti se u neki udoban položaj, savjetujem ležeći, i kada se namestiš, pusti da se i telo vrate trenutku. Udahni duboko i dok izdišeš, zatvori oči. I dozvoli telu da se nasloni, da ga podloga nosi. Primeti dah i ne pokušavaj da ga menjaš, samo ga osjeti. Samo prati kako se kreće kroz tvoje telo. Oslušni malo kuda ide. Vidi kakav ti je osjećaj u telu. Da li je zgrčeno, opušteno ili nešto između. Samo osjeti kako je danas biti u tvom telu. Sada lagano osjeti svoja stopala, svoje prste, tabane, petu. Osjeti njihovu težinu, pritisak koji prave nad podlogom. Osjeti tkaninu sa kojom prave kontakt. Bez bilo kakve analize i bez potrebe da nešto bude drugačije. Samo osjeti. Da li su stopala hladna ili topla. Što god da jeste, samo to nekako primeti i pusti. Osjeti mišiće pod kolenica. Vidi da li ima neke napetosti. Samo primeti i pređi dalje na kolena. Na prednju i zadnju stranu. Na prostor unutar zgloba. Vidi da li tu ima nekog bola, neprijatnosti ili je sve u redu. Pređi na butine. Osjeti kako stvaraju kontakt sa podlogom. Zapazi njihovu težinu. Vidi kako imaju spoljašnju i unutrašnju stranu. Osjećaj dodira i pritiska. Dozvoli im da budu potpuno teške, da ih podloga nosi. A sada vidi kukove i karlicu. U njima u toku dana često nosimo i skladištimo dosta napetosti. Primeti da li tako nešto osjećaš. Ako postoji napetost, samo je prepoznaj. Zatim stomak. Osjeti kako se diže i spušta svakim udahom. Kako se širi i skuplja. Samo osjeti ritam.
Takav isti ritam imaju i tvoje grudi. Isto tako se dižu i spuštaju. Osjeti prostor u grudima. Oslušni kako ti kuca srce. Osjeti taj ritam života. I pređi dalje na leđa. Osjeti donji deo leđa koji jako mnogo nosi u toku dana. Tu možda ima neke napetosti, možda čak i bola. Zatim pređi na sredinu, pa onda na svoje lopatice i primeti gde su leđa u dodiru sa krevetom. I svakim tvojim izdahom pusti da se težina još malo više spusti. Kakva su ramena? Da li su podignuta i zategnuta ili spuštena? Pređi svojom pažnjom preko njih. Samo postani svesna ili svestan kakva su. I produži svoju pažnju dalje na ruke, na nadlaktice, na laktove, podlaktice, šaku i prste. Osjeti dodir, težinu. Osjeti kako sada miruju. A miruje i vrat. Osjeti zadnju stranu vrata. Mišiće koji drže glavu cijelog dana. Grlo kroz koje naš glas prolazi. I primeti kako vazduh tuda prolazi stalno. Ne treba ništa da se menja. Samo opažaj. Osjeti da li ti je vilica stegnuta. Ukoliko jeste, opusti je. I osjeti svoje lice, svoje oči, kapke, obraze i čelo. Osjeti prostor iza očiju i taj osjećaj mira koji se širi kada ništa ne pokušavaš. I osjeti teme i svoj potjeljak. Kao da pažnja dodiruje unutrašnji prostor glave. Sada obuhvati cijelo tijelo pažnjom. Od glave do stopala. I probaj da ga opustiš. I osjetiš kao jednu celinu. To je tijelo koje diše, koje je prisutno.
koje zna kako da se odmori. Osjeti tišinu, dah i prisutnost. Sada, ukoliko ne želiš da nastaviš da spavaš, možeš početi polako da pomeraš svoje telo, svoje ruke i noge. Polako uključi čula. Probaj da čuješ nešto oko sebe. Udahni jednom duboko. Izdahni. Otvori oči. Do sljedećeg slušanja.